Ovog tjedna poslušajte stare pjesme u novom ruhu. Što sam ja, što si ti, moj živote. Provedite nedjelju uz Danijelu i njezine najbliže prijatelje. Lažeš, a kako lažeš? Zabavite se i ovog tjedna uz puno smijeha i dobru atmosferu u studiju. Proću pješke poslije da ja. Ne propustite vrijeme za vaš omiljeni show. Na Libur Petkov Show.